Karaševo je općina te istoimeno naselje u Županiji Karaš-Severi. Pored naselja Karaševo, koje je najstarije i u jedno najveće mjesto u kojem žive Hrvati u Rumunskoj, općina obuhvaća i selo Nermić i Jabalče. Po zadnjem objavljenom popisu stanovništva u općini živi 3260 stanovnika. Veliku većinu sačinjavaju Hrvati rimokatoličke ispovijesti podaci koji postoje o općini Karaševo i koji su zabilježeni u crkvenim knjigama govore da 1393. godine su došli naši preci nove, nove prostore to je zabilježio Fra Mario Jurišić u svojoj knjigi Hrvati u Rumunjskoj. drugi jedan frater koji je bio u našoj općini 1928. godine Petar Vlasić govori da je našao to kod jednog mještanina molitvenik na marginama kojega je bilo zabilježeno da su naši preci došli u ove krajeve 1434. godine, počevši od 1434. do 1443. godine iz Srednje Bosne i da su donijeli sa sobom i nazivlje mjesta da su došli iz Kreševa i da naziv sela nije vezan za rijeku Karaš, nego li vezan je za mjesto dakle su došli. Drugi podaci govore, to je Fra Mario spomenuo da su predsi, naši preci došli bježeći ispred Turaka. Nisu odmah došli u ovo naselje, na mjesto, nego li su došli u južno, zapadno južni dio Rumunjske. Jedan dio se je naselio u Lipovi. Neki su otišli i naselili su se blizu Karansebeša. Tek 1540. godine su došli tu u Karaševo. Ali opet nisu izgradili selo u ovoj dolini gdje se sada nalazimo, već na mjestu koji je nama poznat kao Jasenovac to je u podnožu planine Semenik na nadmorskoj visini od 800 metara. Onda postoji još i drugi podaci, pa ću spomenuti i to. 1641. bio je u našem kraju Franjevac Ivan Dežmanović. On je našao u Karašinu malenu crkvicu, drvenu crkvicu, koju je on nadogradio i popravio i bilježi da je našo katoličko stanovništvo hrvatskog identiteta koje su govorili hrvatski. Mi ne, imamo negdje oko 1700 stanovnika trenutno u Karašovo, nisu svi prisutni sada tu, većina njih radi vani u Austriji, u Njemačkoj, Italiji, diljem zapadne Europe. E, ja sam pronašao neke podatke koji govore kako je bilo to u prošlosti, spominjao sam knjigu Petra Vlasića. On je posvetio jedno poglavlje samo u Karaševu i tu spominje da 1928. godine kada je bio to u našem, našem, naselju, našao je u crkvenim knjigama da 1870. neke godine je Karaševo, selo Karaševo imalo 3028 stanovnika. To se može vidjeti razlika u, u, u broju stanovnika u odnosu što je sad, znači de, koji demografski pad imamo u odnosu kako je bilo prije 100 godina. Dok e, naš svećenik, Župnik pripovjedao mi je da je on pronašao u crkvenim knjigama podatak da prije 150 godina selo Karaševo imalo nekde približno oko 5000 stanovnika pa se tu može vidjeti koje su to razlike i koji je to demografski trend. Razlozi tome demografskog trendu su općenito ovi koji su i u drugim društvima, znači modernost je probila i u našu zajednicu. Petar Vlas je spominje da kada je bio tu u našem kraju da su naši ljudi pobožni i da imaju puno djece. <laughs> Sada naši ljudi imaju najviše dvoje djece i to rijetko koji, većina jedno djete. I onda događa se još jedan zanimljiv fenomen. Zadnjih 10-15 godina počeli su ljudi odlaziti po smemu iz Karaša. Naseljavaju se posebno u Austriji, kupuju kuće, upisuju djecu u školu. Mala je vjerojatnost da će se vratiti, možda stari će se vratiti, ali djeca teško da će se vratiti pošto se integriraju u društva tamo gdje su im roditelji. 1720. dolazi u naš kraj Mihovil Lovinić, Isusovac. On je najprije došao u te Mišvaru biskupiju i namjera mu je bila otići kao misionar u Afriku. To su mu rekli u Temišvaru da postoje Hrvati u blizini i on je bio zainteresiran da vidi kako žive. Došao je tu u naš kraj, video je da žive dosta skromno pa je odlučio da ostane tu pošto je osjetio da on može svoj misionarski dar tu ispoljavati. Ostao je u našem kraju, osnovao je prvu školu na maternjem jeziku koja je bila u okviru crkve i 1726. započeo je izgradnju crkve koju trenutno sad vidimo u Karaševu. Pa možemo reći da počevši od 1720. godine imali smo konstantno na, imali smo obrazovanje na maternjem jeziku razina znanja poznavanja hrvatskoga jezika je prihvatljiva mi smo tu manjina ne govorimo standardnim govorom u naselju u karaševu već nekakvom varijantom starohrvatskog hrvatskoga jezika djeca uče i u školi pa imaju i kontakt putem medija sa standardnim govorom znaju približno dosta do... i pošto naši ljudi su dosta dugo godina radili u hrvatskoj upoznali su i standardni oblik hrvatskog govora. Mogu oni govoriti dosta dobro na hrvatskom književnom govoru. Stari ljudi koji nisu išli u Hrvatsku razumiju jako dobro, pošto i slušaju televiziju. Znači, u odnosu na druge manjine, naša manjina jako dobro stoji što se tiče toga, poznavanja standardnog hrvatskog govora. Izgradnja dvojezične rumunsko-hrvatske gimnazije u Karaševu Započela je 1994. godine, a svoje prve učenike prima već 1997. U okviru škole nastava se odvija na rumunskom, ali i na hrvatskom jeziku. U našoj gimnaziji imamo dva vrtića, vrtić Karaševa, gdje imamo dvije sekcije, rumunska sekcija i hrvatska sekcija, u Nermiđu, gdje imamo hrvatsku sekciju, osnovnu školu iz Nermiđa i u gimnaziji ovdje kod nas imamo od pripravnog razreda pa sve do 12. razreda. Jedina smo hrvatska gimnazija u Rumunskoj. Hvalimo se time, ponosni smo na tome i drago nam je što možemo nastaviti kulturu i tradiciju, tako Karaševsku tradiciju i kulturu kao i hrvatsku kulturu, tradiciju i jezik. U vrtiću u Karaševu imamo predavanja na rumunskom i na hrvatskom jeziku. Jedna grupa je na hrvatskom jeziku, a druga na rumunskom jeziku. Isto tako u malim razredima, od pripremnog razreda pa sve do četvrtog, imamo razredi koji su na rumunskom jeziku i razredi koji su na hrvatskom jeziku. Ti razredi koji su na rumunskom jeziku uče hrvatski jezik kao materni jezik. Četiri sata tjedno i kako ne bi izgubili vezu sa maternim jezikom, sa jezikom koji govore kod kuće. Ali od petog razreda nastava održava se samo na hrvatskom jeziku. Ukupno negdje oko 165 učenika od vrtića pa sve do 12. razreda. U vrtiću negdje oko 35, 38 od pripremnog razreda do četvrtog, 47 od petog do osmog i 36 od devetog do 12 u srednjoj školi. U zadnjem vremenu većina naših učenika koji završavaju osmi razred ostaju ovdje kod nas, pošto već četiri godina zamijenili smo da kažem smjer. Filologija je bio je matematika do sada, informatika sada je filologija. Znamo da djeca manje vole matematiku, više vole ovu drugu stranu, filološku stranu. I ono što sam primijetila ja od kada sam nastavnik da Karaševska djeca, djeca naše gimnazije malo više imaju sluh prema jezicima, prema filološkom smjeru, nego prema matematici. Do prije pet godina, imali, pet šest godina imali, imali smo vrtić i školu i u Jabalču. Sada, nažalost, nemamo je više zbog smanjenja učenika i predškolaca. Jedino nam ostalo, ostalo vrtić u Nermiđu i u u Nermiđu Vrtić i osnovna škola od pripremnog do četvrtog razreda. Ali broj je dosta mal, učenika i predškolaca, U Vrtiću negdje oko osam djeteta idu, a četvoro njih u osnovnoj školi. Ista situacija je i u Karaševu, smanjuje se manji broj učenika zbog demografskih razloga, zbog manjeg, manj, manjeg rađanja, ne rađaju se više toliko djeca, pa e, u posljednje vrijeme i obitelji krenu u inozemstvo, pa povedu sa njima i djecu. Imali smo e, slučajeve kada cijela obitelj je otišla u inozemstvu, pa poveli su i djecu sa njima. I u nekim slučajevom vraćali su se, vraćali se ta djeca nazad jer nisu mogli da naviknu u inozemstvu. Pa bolje im je bilo ovdje. Mi se nadamo da što veći broj vraćaju se kući, ali to je tendencija da kažemo. Znamo da naša djeca ne govore čisti hrvatski, standardni jezik kući, čisti hrvatski, nego jedno nariječe, dijalekat, ili da kažemo stari jezik bolje. Jezik koji, kako sam ja učila bar na sve učilištu, da nije pretrpeo te promjene tijekom vremena, pa ostao je na nekoj razini negdje 17. 18. stoljeća. Pa teško je ponekada djeci da usvajaju taj hrvatski standardni jezik, ali njima postane lakše u trenutku kada dobijaju objašnjenja. I to na Karašovskom, eh? jeziku, iako ni tada ne razumu da bude njima razumljivije, onda e, probamo i na rumunskom jeziku, ali u prvom redu na karaševskom. Bolje da nastavnici znaju karaševski jezik i onda da djeci objašnjavaju i standardnim jezikom. Općina Karaševo je jedna općina u kojoj 90% žive Hrvati. Radujemo se toga i imamo niz projekata koji su, u koji je uključen naš narod, naši mještani. Imamo još dva sela u općini karašu osim Karaševa imamo Nermić i Jabalče. Također žive Hrvati i u tim selima. Na putu smo punog razvoja naše zajednice, tako da tražimo poboljšati infrastrukturu tražimo poboljšati standard života u Karaševu, budući da naši mještani rade mnogo u inozemstvu, u državama Evropske unije, tako onda kada se vrate kući da i nađu nešto lijepo i slično kao što je tamo. Sigurno daleko smo od onoga da bi rekli da sve imamo napraveno, ali trudimo se i uvjeren sam da Bog blagosiva uvek muku onoga koji se trudi da nešto napravi. Imamo, ako, kako ste vidjeli, niz projekata e, dijelimično od, financirani od vlade Republike Rumunske. Dijelimično oni su financirani i iz Evro, od Evropske unije. Tako imamo projekt infrastrukture za prijevoz, imamo putevi napraveni. Evo ovaj put što znate, Drum Komunal d 140 ovaj, koji vodi na Kantar, to je jedan put napraven iz evropskih fondova. To nam je veoma koristan taj put. Imamo polak od onih 13 km ulica u Karaševu, polak su asfaltirane. Ona druga polovina slijedi da se dobije financiranje sad na ovom novo, novom programu vlade Republike Rumunjske, Angel Saligni. Nadamo se da dobijemo financiranje. E, također za ulice iz Nerminja i Jabalča, koje isto obuhvaćene su u jednom drugom projektu, isto na taj program Angel Saligni. Tu, treći projekat na, u ovom programu je onaj koji se odnosi na komunalni putevi to je put što je veže nacionalni put za Nermić, nacionalni put za Jabalče, Karaševo za Klokotić i to bi nam bilo veoma korisno da bi mogli ti putevi neki obnoviti a neki ponovo izgraditi, odnosno onaj koji idu Nermić, koji je nije napraven, još ni asfaltiran, bil niti jedan put. Tako da, to su naši ciljevi za budućnost. A imamo projekti koji su u veću u izradnji. To je obnova Doma kulturu u Karaševu, koji već tek krov smo promijenili, a inače ostaje da se izgradi unutarnji dio i vanjski dio da se ambelopira ova zgrada. Tako da ja nadam se da to bude završeno do kraja ove godine. Nismo još počeli, čekamo odobrenje iz Temišvara za kamin u Nermidju, za ovaj dom kulturu u Nermidju, koji također želimo obnoviti kroz evropski fondove. Imamo kroz uh, ovaj Penedele, kroz uh, državni fondovi, imamo u izradnji most preko Karaša, ovdje koji je u, m, iza općine. I još uh, 500 metara ceste ulice koja veže uh, od mosta uh, prema crkvi. Nadamo se da to isto ove godine bude završeno, iako radovi na mostu sporo traju. E, sporo, sporo idu, <laughs> dugo traju. <laughs> I, e, imamo još dva projekata, to je projekat za kanalizaciju u Jabalče i projekat za kanalizaciju u Nermić. Projekat za kanalizaciju u Nermić smo poš, poč, započeli, jedan dio završili smo, znači slijedi da se izvadi na natjecaj, ono za licitacija kroz koju da damo i ovaj drugi dio da se izradi što se tiče kanalizaciju Nerminđu i isto tako da se upiše ova licitacija za Jabalče, za isto kanalizaciju. To bi bili projekti koji su trenutno u izradnjist skoro ćemo završiti projekat vodovoda u Nermi, tako da će i Nermi će imati, pored Karaševa i Jabalča, dobru, hladnu pitku vodu iz naših izvora iz Karaševa. Imamo mi neki problem naš narod. Budući da smo opstali osam stoljeća na ovim mjestima, E, nismo toliko, e, malo smo i zatvoreni, onako. Ne, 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 ne prihvaćamo lako ovo e, raditi sa narodom u, u gostiteljstvu i tako. Mi se radujemo uvek gostima da dođu, dostanu dan, dva, tri, ali da idu <laughs> poslije svaki svoj kući. E, sigurno ne da nam ostaju 365 dan u godini da su sada dolaze jedni, poslije drugi, tako to, je nije u običaju našeg naroda, zato im to malo su rezervisani što se tiče tih inicijativa. Inače, imamo ogromni turistički potencijal. Vidite, nismo mogli razgovarati o tome do sada, jer nismo imali infrastrukturu. Budući da imamo infrastrukturu, odnosim se na... Ovu prevoznu infrastrukturu, vodovod, kanalizaciju na moderni uvjeti života, onda nadam se sad se možemo i mi osvrnuti na valorificiranje tog turističkog potencijala, a tu imamo ovu dolinu rijeke Karaš, koja je inače i rezervat i nadamo se da to nikako uza, u sigurno zajedno sa nacionalnom parku Semnike i Lekarašlu i da to, to, to učinimo, to učinimo jedan brend za nas, za našu zonu ovdje. Ovaj izlaz prema Evropi, to š, e, dovelo je do toga da sada sve više cijele obitelji idu i preseljavaju se tamo, iako s radošću dolaze nam za veliki blagdani uvijek se dobro ovdje osjećaju, ali moraju biti tamo gdje su našli način da mogu da zarade i da mogu dobro da žive. E, imamo i oni koji su već počeli kupovati tamo stanova, ti što se tiče njihovog potomstva, ne znam koliko će se vratiti ovdje, ali sve je čujte božja providnost očuvali smo se novim mjestima 800 godina ako ne i više i nadam se da ćemo opstati i dalje na ovim mjestima isto kao dobri državljani rumunjske i sigurno kao hrvati